Igrani filmovi Hajduk i Diva redatelja Branka Perića prezentirani su na filmskom festivalu u Kanu. Priče o povijesnim osobama s naših prostora Hajduku Mijatu Tomiću i Divi Grabovčevoj, filmskim distributerima, producentima, redateljima, glumcima i medijima predstavljali su redatelj Branko Perić i producent Steve Ravić. Završila je predpremijera našega filma Diva u Kanu na najvećem filmskom festivalu. Malo sam uzbuđen i emotivan jer velika mi je čast što sam kroz ovaj film prikazao i našu povijest i kulturu. Predočio sam je svjetskoj javnosti jer ovo je ipak najglamurozniji događaj u svijetu ove godine. Od srca se zahvaljujem svima koji su sudjelovali i pomogli u realizaciji ovoga filma. Posebna zahvala ide mom prijatelju, gospodinu Stivu Raviću i njegove ekipi Majestic Filma. Bez njih ovaj projekt ne bi uspio. Hvala. Ellery Taylor istaknuo je koliko on osobno obožava sve što ima poveznicu s hrvatskom i hrvatskim jezikom te kulturom. Obožavam hrvatski jezik, također i hrvatsku glazbu. Sve mi se dopada. Steve Ravić, djelatnik jedne od australskih produkcija koja ima veliku reputaciju u Kanu, istaknuo je kako su filmove predstavili preko plakata, videa i naravno izravnim kontaktom, što je na ovom festivalu najučinkovitije, te koliko je ponosan na cijelu ovu priču. Zanimljivo je kako su se Branko i Steve upoznali u Širokom Brijegu, otkuda on i vuče korijene. Here we are at the Cannes Film Festival for the premiere of Branko Perić's Diva. It's a great honor to be here. Napokon smo ovdje na Kanskom festivalu, na predstavljanju filma Branka Perića Diva. Velika mi je čast biti ovdje i što sam baš ja dobio priliku podržati ga u ovom velikom projektu. Iskreno sam zahvalan na podršci, ali želim prvenstveno zahvaliti Branku na svemu što je učinio, kao i na trudu koji je on i njegov tim te cijela SP Production uložila kako bi priču poput Dive doveli na ovaj festival. To nije mala stvar i pravi je dokaz predanosti i truda te vizije. Zajedno smo ovu priču o Divi prenijeli cijelom svijetu. Iz ovog vrijednog tima ističu nam kako je na festivalu dogovoreno i premijerno prikazivanje filma Diva za iduću godinu. Naveli su i dodali kako je bila iznimna čast što su jedan mali dio svog kraja i Bosne i Hercegovine predstavili na tako velikoj svjetskoj manifestaciji.